Hello, dragi naši ljudi, evo nas opet u kinesko-japanskom restoranu. Tako bilo dobra hrana da smo došli ponovo. I sad ćemo naručiti. This one. Yeah. Vino, znači samo, u biti naručujemo samo vino, ostalo sve samo. Idemo, self-service. Hola. Hello. To je bio i aperitiv Jameson, naravno. Možda se vide rezultat. Nije dobar je Jameson. Kažem, bio je aperitiv. Sad smo naručili, šta smo naručili? Montevideo red wine. Red wine, ok. Half liter. It's not writing everything about... Liter? You ordered liter? It's only 7 not good. Not good. Znači, možemo početi. Znači, to je ono što sam već pričala, 11 eura. Količine su neograničene, znači ovdje dođete i jedete što god hoćete i koliko god hoćete. Vino se naravno plaća, piće se plaća, ali hrana je u neograničenim količinama. Sve. I malo suši za promjenu. Ovo je, ja mislim, rak, meso od raka, ako se ne varam. Da li je to moguće uopće? Pa moguće. To ga očiste i isprazni. Šta je to bilo tu? To? Da. To je, ko je? Suši, riža i sal... Pa to je riža. Osas. Lagno nigdje dobro račići. A ovo je mojte. Ovo je obično. Patka, rutina. Strašno je ovo, čovjek si odne tamo na bifej i uvijek nađe šta će jesti. To mora još vino naručiti. Pa, da li moramo? Ja ne znam da li moramo. Moramo, ali... Mislim da je to slobodna moja naša. Pa, kao ti nije loša voća. Spremni? Može? Može, može. No. Mogu donijeti još koju. Neko male pedoće su ovo. Idem po još. Od jedne pedoće se najedi. Čim dati još jedan spremno. Moramo naručiti još vino. Dakle, nemam vijeća u restoranstvu, no... S ovim jest koliko god možeš, zaista u cijenu, mislim, stvarno. Jeli smo već svojega i svačega, ali nismo još gotovi. Ovo nije normalno. Kako da su nas nagradili za neku glupost. Jedi narode dok ti Plenković jede s porezom. Ne, ali mi nismo više tamo. Kako neko može biti toliko ograničen da može jedan narod maltretirati? Nije on ograničen, on je... Ostali su ograničeni, a dobro, ne, već nećemo o tome sad. Uglavnom, radi se o tome da stvarno čovjek radi, koliko smo radili, 7-8 mjeseci. Zaslužili smo godišnji odmor, ne jedan, mi smo uplatili već 3 godišnje odmora. Da, i nisi si mogao priuštiti godišnji odmor u 35 godina, kako... Šef i direktor sam priuštio stalno godišnji odmor i sve sam im priuštio. Da Bog da im priuštili i dalje. Ali sebi, govorimo o tebi. Nisi si mogao ovakav godišnji odmor priuštiti. Dakle, nakon 7-8, ajde recimo, mjeseci, si možemo priuštiti godišnji odmor.
znači plaćeni godišnji odmor od firmi u kojima radimo, da je to, evo, tu smo, ne, u Portugalu 8 dana i doista, doista je fantastično. Vjerovatno smo zaslužili radeći, eto, tih 7-8 mjeseci, što u Hrvatskoj čovjek radi 30 godina i ne po njihovim standardima ne zasluži, jer si ne može priuštiti. Čim ne može priuštiti, dakle, nekakav je problem. Uglavnom, eto zašto mi volimo život, živjeti u Irskoj, zašto smo u Irskoj i zašto smo veoma zadovoljni s našom odlukom. Čak i u ovim godinama, koliko ste shvatili do sada, mi smo 20-godišnjaci, smo ljudi u 50-ima i veoma smo sretni s našom odlukom. Uživamo u našem godišnjem, prvom godišnjem odmoru zasluženom. Eto, ponavljam, uplatili smo Nadamo se da će se što više Hrvata pomaknuti iz one evo pojebene. Da, pogotovo tako sad, da, od 7 mjeseca. Prožive neku godinu sretno, jer čovjek zaslužuje da živi. Da, kako je zaslužio. Mislim, svi zaslužuju da odmaraju od rada. A, eto, mi smo uplatili još 2. Nije ovo prvi godišnji na koji ćemo otići, ovo je prvi, nije jedini. Eto, prvi koji smo iskoristili, moraš uplatiti 4-5 mjeseci unaprijed, tako da bude jeftinije. Da, u Irskoj je puno ljudi ide na godišnji, pa nije jednostavno rezervirati mjesta. Ali o tom potom, a sad mi idemo dalje. Idemo ponovo na puni tanjure, ne? A obavezno, šta, mora to pojesti. Da, reći više koliko puta smo već išli po hranu. Vidim vas u mačići u prvom planu ovdje. Ima i ovdje, nema će da nema. I šta kažeš, drugo vino, druga bota vina? Da. Mi smo se naravno najeli koliko god smo mogli, koliko god nam je štimalo, bilo je fantastično, stvarno, sve jako svježe, dobro. Gusto, nego htjeli smo vam reći da je danas, sada je stvarno, mislim, četvrti mjesec, sredina četvrtog mjeseca. I restoran je krcat, danas je srijeda, jel? Ili četvrtak? Četvrtak. Uglavnom nije vikend i restoran je krcat. Ovdje smo bili i prvi dan kad smo stigli, znači u utorak, isto je bilo gužve. Tako da ovdje turizam funkcionira fantastično. Turista ima cijele dane, koliko mi šetamo i idemo svakamo, ovaj, stalno vidimo da ima turizma, je to vrlo razvijeno ovdje. Što naravno, kad bi u Hrvatskoj bili pametni pa kopirali, ne treba da izmišljaju toplu vodu, nego samo da kopiraju zemlje u kojima je turizam stvarno razvijen, gdje se zaražuje prilično i gdje ljudi rado dolaze ponovo, vraćaju se vrlo rado. Mi stvarno jedva čekamo da se vratimo. Nemaju gdje nabavljati hranu, nemaju svježe meso po tu, nemaju ribu svježu, nemaju škampe, nemaju ništa. Šta, gdje da uzme? Italijanima tamo sa Sicilije. Vjerovatno može biti problem, prvo treba razviti proizvodnju, pa onda da. Šta da, jer je ovdje, ali ovo ribe i isto. Najbolje ih hrane sa kupusom tamo, šta špricaju 5 puta godišnje. Ribe isto u ovom moru, ovdje riba. Koliko su orade divlje na tržnici? U Istri. Ne, ovdje. A tu? Da, bili smo na ribanju. 12 eura. 12 eura su divlje orade. Ali su perfektno svježe, mislim. Tako da ribe isto love na moru, vjerovatno ima nekakvih razlika. Eto, uglavnom to smo htjeli reći, naravno da mi ne možemo uticati niti objasniti, niti ne znam da li bi to išta pomoglo. Uglavnom, eto, tako je to u Portugalu, mjestu Faro, koje definitivno, definitivno jako preporučujemo i ako ne znate kamo otići, a imali bi za potrošiti, eto toliko. Rekli smo već, više navrata ne želim biti dosadna koliko to se košta. Eto,
definitivno mjesto za preporuku. Hvala na gledanju i do nekog sljedećeg videa, do sljedeće prilike. Lijep pozdrav. Bye bye.